Riječki muzej moderne i suvremene umjetnosti priprema novu veliku izložbu. Ugostit će dio drugog bijenalea industrijske umjetnosti naslova Na leđima palih divova, koji se osim u Rijeci održava na još 10 lokacija u Istri. To su umjetnički radovi koji se referiraju na industriju kao djelatnost ljudsku kroz povijest, ali i neke današnje momente, odnosno današnju industriju. Biti će slika na zidu, biti će radovi iz našeg fundusa koji će se predstaviti u sklopu instalacije Siniše Ilića. Biti će puno instalacija, biti će puno video radova, biti će puno performansa. Bijenale je okupio ukupno 27 domaćih i međunarodnih suvremenih umjetnika i umjetničkih kolektiva, a u Rijeci će se predstaviti njih 6. Jedan od njih je indonezijski umjetnik Marianto. Trenutačno priprema sliku na zidu, priču o negativnim posljedicama industrije na krajolik Indonezije. Pokušao sam progovoriti o tome kako se prirodni krajolik Indonezije mijenja zbog industrije i to ne donosi dobro stanovništvo ondje. Rudarstvo ne donosi veliku zaradu u Indoneziju. Radim s ugljenom koji je jako prljao kako bi posjetitelji mogli osjetiti tu prljavštinu, doživjeti to zagađenje. Vlatka Horvat izložit će seriju fotografija naslova Spomenici, a za otvorenje bijenalea priprema performans pored spomenika ispred ulaza u 3. maj. Radi se o skulpturi riječkog kipara Vinka Matkovića, Čovjek koji drži brod. Zainteresirala me ta skulptura zato što ona zapravo ovjekovječuje jednu figuru čovjeka koji drži proizvod svog rada. Govori o tom odnosu čovjeka i mora, povijesti brodogradnje, povijesti luke i pomorstva. A s druge strane u našem trenutnom kontekstu, političkom i ekonomskom, zapravo i kao neki predmet koji na neki način oplakuje nešto što nestaje. Performans će se održati u subotu od 12 do 20 sati, a umjetnica poziva sve građane da joj se pridruže te stanu pored nje i spomenika s nekim njima bitnim predmetom, kako bi se skrenula pozornost na važne predmete koji možda padaju u zaborav i nestaju. Službeno otvorenje izložbe je u subotu u 20 sati, a u Rijeci će biti otvorena do 23. rujna.